Bilo je, odmah moram reći, da je bio odaziv stvarno iznenađujuće velik. Mi smo dobivali tako pozive telefonske, pa i preko poznanika ovako privatno i dolazili su na lice mjesta, dolazili su ovdje neki i pitali kako mogu pomoći. Odmah potom je uslijedila i donacija Telemaha i dobili smo 8 ovih konvektora i još 3 konvektora iz Kaknja. Jedan je polovan, a dva su polovna, jedan je nov, ali svi su upotrebljivi, svi se mogu koristiti. Naravno, imaju svoju funkciju na zagrijavanje prostorija. Namjestili smo u porodicama gdje su manja, mlađa djeca, a u narednim danima ćemo i druge porodice, to ćemo još, to slijedi u toku je realizacija, znači tog. I naravno, atmosfera je odmah toplija, temperatura adekvatnija, ovako. Htjela bi još reći da je i posle stizalo tiho upita ovako i da su ljudi pitali i htjeli da doniraju, odnosno da skupljaju novac da bi kupili konvektore. Međutim, ovo je prilika da kažem, za sad smo se zaista obezbijedili, znači trenutno ovo što imamo zadovoljava naše potrebe i neke ljude smo, neke grupe ovako privatno, udruženja ili preusmjerili su nas, pitali, pa su kupovali recimo nešto drugo, u stvari donirali u vidu pelena za bebe i tako, ne znam, dječje kozmetike i slatkiša, ono što oni uvijek rado prime. To je tamo moj došao da ovu ja. Tegla je za 5 godine već. Svi smo se razlačili. Elma, gdje njoj je tamo vratko i tu igrač Čiku?